Kad smo otkrili da PSV iz Eindhovena ima još jednog napadača koji kreće stopama Romarija, Ronalda i Van Nistelrooya, odjurili smo tamo da vidimo tko je taj 22-godišnji Jugoslaven Matea Cashman. Ima bogatu istoriju i što se radi u velikom klubu, pogotovo... Došao sam u PSV jer je to velik klub s dugom tradicijom i radi s mladim igračima. Zbog toga je veoma popularan. Ovdje su prije mene igrali mnogi slavni igrači poput Romarija, Ronalda i Van Nistelrooya. Kad sam otkrio da se PSV zanima za mene, nisam dugo razmišljao, iako su me snubili i Milan, Fiorentina, te neki španjolski klubovi. Par klubu u kombinaciji gdje je bila Fiorentina, gdje je bio Milan i još par španskih klubova. PSV-ov rekordan transfer isplatio se jer je Cashman postao prvi strijelac nizozemske lige i dokazao svoj potencijal postigavši u Ligi prvaka pogodak protiv Galatasaraya na veliku radost trenera Erika Gereca. Osobit je po tome što je napadač koji mnogo radi i kad nema loptu. Ima velik motiv. Još je mlad, a mladi igrači imaju uspone i padove. Nolani je u prvoj sezoni s PSV-om dokazao da je neprocjenjiv i da će takav ostati. Prezime Cashman možda potiče iz Hrvatske. No Matea je srpski pravoslavac i sa starijim bratom Igorom odrastao u mirnom beogradskom predgrađu poznatom u Jugoslaviji po mnogim nogometašima. Ovdje mladi Matea počeo stjecati iskustvo, zbog kojeg je postao jedan od najcijenjenijih igrača Europe. Nogomet mu je bio u krvi, pa nije bilo čudno kad je sa samo 7 godina krenuo stopama svog oca, koji je 15 godina bio vratar manje poznatog ligaša iz Zemuna. U njegovoj obitelji uskoro je postalo jasno da Matea ima odlučnost i dar potrebne za uspjeh. Pa, Matea nije bežao iz škole, imao je, stizao je, znači... Bio je veoma dobar dečko, nikad nije izostajao iz škole, a uspio je redovno trenirati. Kao mali razbio nekoliko prozora, no u školi je bio veoma dobar i nikad nije imao problema. Često smo igrali nogomet s drugom djecom ispred naše zgrade. Pretvarali smo se da smo slavni igrači. Uvijek smo znali da će on postati slavan, jer mu nikada nije bilo dosta nogometa. A bio je mnogo bolji od ostalih. Unatoč tome što je živio u sjeni Crvene zvezde, Partizan se jedini zainteresirao za Mateju. Nakon uspješnih igara u Pirotu i Loznici, 98. vratio se u Beograd da ostvari dječački cilj. Potpis za Partizan bio mi je osobit trenutak. Nekoliko dana prije dobio sam ponudu Crvene zvezde, no nisam želio ići tamo, jer me oduvijek zanimao samo Partizan. Nisam mogao spavati prije razgovora s predsjednikom, a sve je vrlo brzo završeno. Bilo je nevjerojatno. Od djetinjstva sam sanjao da igram za Partizan. Postao sam njihov igrač i nisam to mogao vjerovati. Morao sam poljubiti dres. Mladi Cashman postao ljubimac navijača i prvi jugoslavenski igrač koji je imao svoju internet stranicu. Njegova popularnost nije čudna budući da je postigao 5 pogodaka u isto toliko utakmica protiv Partizanova, najljučijeg suparnika Crvene zvezde, a u drugoj sezoni u 38 utakmica postigao 28 golova. Zbog toga se za njega zainteresiralo mnogo klubova, no PSV u srpnju 2000. pristao platiti 16 milijuna dolara za njegove usluge. Tijekom prvih mjeseci bio sam pod golemim pritiskom, jer je moja obitelj imala problema s vizama. Bio sam sam u Eindhovenu. A kao što ste čuli, to je bio najveći transfer u povijesti nizozemskog nogometa. Teret se pokazao prevelik i stvari su bile još gore. Na utakmici protiv Ajaxa zamijenjen sam poslije samo 20 minuta. Bio sam veoma razočaran i htio sam se vratiti kući u Beograd. Došlo mi da spakujem stvari da se vratim za Beograd. U sušno razdoblje bilo je disciplinskih problema, pa je Cashman pao na dno.
No nakon čestih telefonskih poziva ocu, Mata je uspio prebroditi teška vremena. Ako jedan trenutak može promijeniti tijek karijere, onda je to bila utakmica protiv Manchester Uniteda u lanjskoj ligi prvaka. Najvažniji trenutak u mojej karijeri u PSV-u bio je taj pogodak. Ta mi je utakmica vratila samopouzdanje i vjeru u znanje nogometa. Osobito zato što smo igrali protiv tako dobre ekipe kao što je Manchester United. Bilo je fantastično. Ljubiša Tumbaković, njegov bivši trener u Partizanu, bio je radosan što se Mateji nasmiješila sreća. Uvijek mi je drago kad vidim da Mateja igra s vještinom i tehnikom zbog koje je izuzetan igrač. Bio sam veoma ponosan lani protiv Manchester Uniteda kad je sjajan nastup okrunio pogotkom. Drago mi je da Mateja još ima te kvalitete koje su mu pomogle da se izgradi kao nogometna osoba. Nije čudno što je Kežman promijenio situaciju te u PSV-u jednako popularan kao što je bio u Partizanu, no za tu je promjenu djelomično zaslužna i njegova žena Emilija. Venčali smo se sad ovo prošlo leto. Shvatio sam da je ona prava osoba za mene. Mnogo mi je pomogla kad sam trebao potporu, a vjenčali smo se prošlog ljeta. Čekamo dijete u siječnju. A jednog bih dana želio imati veliku obitelj. Bog mi dao mogućnosti, tako da to treba iskoristiti na pravi način. Sad su se lijepo smjestili u Eindhovenu jer je Matea prošle sezone u prvenstvu postigao 24 pogotka, a ove godine krenulo sve već 5. Ovaj ambiciozan čovjek otvoreno govori o svojoj budućnosti, čak i ako je provede negdje drugdje. Poslije prve godine u PSV-u za mene su se zanimali italijanski i španjolski klubovi. Ne s moje strane, već naravno nekih ponuda i interesovanja. Ponude su dali Barcelona i Juventus, no odlučili smo da ostanemo ovdje još godinu dana. U dogovoru sa predsjednikom, kažem još jednom brzo, smo donijeli odluku da ostanem sigurno još godinu dana. Čini se da je PSV opet uspio. Uzeo je sirov talent i stvorio vrhunskog napadača. No želi li zadržati svog napadača, morat će biti uspješni u Europi. Ovo su mlade nade Beogradske crvene zvezde, a svi pokušavaju ostaviti dojam na svog trenera. To su neki od mnogih jugoslavenskih mladića koji pokušavaju kročiti stopama svojih junaka i probiti se u prvu momčad. Ali za ove dečake koji se pojavljaju, koji počinju igraju fudbal... Kada djeca počnu igrati nogomet, sanjaju da zaigraju za Zvezdu. Zvezda je najbolja momčad u Jugoslaviji, a čak i u bivšoj Jugoslaviji kad su tu igrali Hajduk i Dinamo, Zvezda je bila najbolja. Uvijek je stvarala igrače ne samo za prvu momčad, nego i za druge europske klubove. A ovo je ono što svi žele. 29. svibnja 1991. u talijanskom Bariju Zvezda se susrela s moćnim Olimpikom iz Marseja i otišla kući s kupom europskih prvaka. Crvena Zvezda je do te pobjede došla jedinstvenom formacijom 3-2-3-2, a čak i 10 godina poslije svi još pamte ta imena. Marović, Belodević, Najdovski, Mihajlović, Savičević, Stojanović, Šabanadžić, Brznečki, Ljubović, Binić, Pancer, Ator. Kapetan te pobjedničke momčadi bio je golman Stevan Stojanović, koji sad živi u Belgiji i registriran je nogometni menadžer. Uhvatili smo ga na trećem rođendanu njegova sina Marka. Poslije 10 godina sve mi je to duboko urezano u pamćenje.
Tek sad jasno razmišljam o toj utakmici i shvaćam što je uspjeh Crvene zvezde značio. Jugoslavenski klubovi uvijek su bili poznati kao europski Brazilci zbog svojeg uzbudljivog stila igre, a ni ova momčad nije bila iznimka. No protivnik mi je ipak bio veliki Marseille u kojem su igrale veličine poput Abedija Pelea, Vodla i Papena. Bila je to momčad koja je tijekom natjecanja već postigla 22 pogotka i u polufinalu pregazila moskovski Spartak 5-2. Zbog takvih momčadi okrenutih napadu, 56.000 gledatelja na stadionu San Nikola očekivalo je svečanost pogodaka. Razočarali su se. Znate šta, svi su nas kritikovali... Cijeli je svijet kritizirao Crvenu zvezdu zbog igre na toj utakmici, jer su bili navikli da igramo ofenzivnije, raskošnije i postižemo mnogo pogodaka. No mi smo se dugo spremali za taj susret. Poslije polufinala protiv Bayerna imali smo 20 dana, pa smo s trenerima odlučili igrati defenzivnije kako bismo osvojili trofej. Odlučili, znači zajedno s našim stručnim štabom na čelu sa trenerom Ljukom Petrovićem, da odigramo defenzivno i da osvojimo znači, taj trofej. Crvena zvezda rijetko je kretala u napad, no potpuno su zakočili Olimpik. Utakmica je završila bez pogodaka, a njihov je plan bio uspješan i finale se odlučivalo izvođenjem 11-teraca. Kod svih se osjećala trema, no Lopti je prvi prišao Prosinečki i zabio za Crvenu zvezdu. Došlo je vrijeme da Stojanović pokaže što zna. Prvi 11-terac za Marseille izvodio je Amoros. Bio je to trenutak po kojem će zauvijek ostati zapamćen. Idućih 6 11-teraca pretvoreni su u pogodke. Crvena zvezda trebala je zabiti još jedan kako bi došla do pobjede. Međutim, taj zadnji penal... Posljednji 11-terac koji je izvodio Pančev bio je najbolji što ga je izveo u cijeloj karijeri. Najvažnije je što je postigao pogodak i time Crvenoj zvezdi donio trofej. Uspjeh. Svaki igrač Crvene zvezde bio je junak. Iduće godine donijele su desetljeće nemira. Rat je doveo do raspada bivše Jugoslavije duž etničkih granica, a poslije NATO-vih napada 99. zemlja je potpala pod političke i ekonomske sankcije. Fudbal je preživio i sankcije, preživio i bombardiranje. Nogomet je preživio sankcije i bombardiranja, no bio je ranjen i sami vidite situaciju. Ljude je nogomet ne zanima kao prije. Gledatelje samo zanimaju derbi Partizana i Zvezde te međunarodne utakmice, a na ostale dolazi 300 do 1000 gledatelja, što je katastrofa. Prvenstvene utakmice često dođe 300 gledalaca, 1000 gledalaca, što je katastrofa to. Za ovu momčad Crvene zvezde to je značilo katastrofu. Ekonomska kriza značila je da si Beograđani ne mogu priuštiti dolazak na utakmice. Igrači odlaze u inozemstvo kako bi više zaradili, a neigranje u europskim natjecanjima zbog sankcija značilo je da Crvena zvezda svoje igrače može kaliti samo u domaćim natjecanjima. Iako su i dalje dominantni u domaćem prvenstvu, nisu se uspjeli kvalificirati u Ligu prvaka, što im još više umanjuje izglede za uspjehe u budućnosti. Svi težimo ka tom rezultatu, realno ako pričamo... Još želimo doći do razine na kojoj je naš sport nekad bio. Kvaliteta našeg nogometa odražava ekonomske i političke probleme naše zemlje. Naš nogomet nije na razini na kojoj je nekad bio, a ako ne u moje doba, onda će neki budući naraštaj uspjeti ponoviti prijašnje uspjehe. Ne bar u mom igračkom trajanju doći do toga, onda će doći u nekim narednim generacijama. Beogradski mladići i dalje se prisjećaju posebnog trenutka iz 91. Stojanovićeve obrane i 11-terca Darka Pančeva.